Ovo su važni izbori za Republiku Srpsku, a tvoj glas za Bojana Ivanovića i SNSD je glas za pobjedu u Zvorniku. Zvornik je grad mladi, grad otvoren za svakog. Mjesto dobrih ljudi i velikih mogućnosti koji se konstantno razvija i poboljšava. S tim ciljem na umu radili smo prethodne 4 godine. Unaprijedili smo naše škole, izgradili nove vrtiće za naše najmlađe, gradili smo i proširivali bolnicu kako bi još više poboljšali zdravstvene usluge za sve građane. Razvijali smo put, vodovod i kanalizacionu infrastrukturu kako bi Zvornik modernizovali i u potpunosti osposobili. Razvijali smo kvalitetnije poslovno okruženje i podržali pokretanje malih biznisa. Sve ovo smo radili kako bi stvorili uspješniji Zvornik. Zvornik grad poželja za sve. Grad mladih kojima mladi grade svoje porodice i budućnost našeg grada. Za njih, za naše dobre ljude, želimo još više. Želimo da u Zvorniku ima još više vrtića za djecu, još više fabrika za roditelje. Želimo još više malih biznisa. Želimo da se položaj grada još više pametno iskoristi. Želimo da nam još više gostiju dolazi, da se još više Zvorničana rađa i da ih još više u Zvorniku ostaje. Sve ovo želimo i za sve ovo nastavljamo da se trudi. Nastavljamo dalje putem uspješnijeg Zvornika za sve naše sugrađane. Kuća do kuće, čovjek uz čovjek. Svako selo i svaki grad. Udruženi i složni čuvamo svoje. Samo tako pobjedit će Srpska.